današnjoj epizodi govorimo o kategoriji ekosmještaj. Svjesni smo kako živimo u vremenima kada je naš planet Zemlja svakim danom sve zagađeniji, a ekološka svijest itekako bitna. Mi svi koji radimo u turizmu moramo voditi računa o ekologiji, a kategorija ekosmještaja je upravo način na koji to možemo pokazati našim gostima. Naglasak na održivom razvoju turizma ključan je aspekt Eko kuće. To je projekt koji će zasigurno privući strukturu gostiju koji cijene održivost, prirodne ljepote i autentična iskustva. Danas ćemo vam predstaviti eko smještaj koji ima čak 2 certifikata, a to su Dalmatia Green i Green Key. Dalmatia Green certifikat nastao je 2019. godine suradnjom Udruge Sunce iz Splitsko-dalmatinske županije kako bi se podigla kvaliteta turističke ponude i ekološka svijest kako gostiju, tako i stanovnika. Dok je Green Key međunarodna eko oznaka u turizmu i ugostiteljstvu. Za sami početak, važno je istaknuti da je kuća koju vam danas prezentiramo stara preko 200 godina, a vlasnici su u renovaciji zadržali apsolutno sve izvorne dimenzije kuće te time pokazali poštovanje prema povijesti. To je također bio jedan od razloga zašto su dobili 4 zvjezdice u kategorizaciji. Osim zadržane izvorne dimenzije kuće, postoji još nekoliko razloga zašto je ova kuća zaslužila certifikat eko-friendly smještaja i što biste vi trebali napraviti ukoliko ga želite dobiti. Korištenje solarnih panela je pravi primjer posvećenosti korištenju obnovljivih izvora energije i smanjenju emisija ugljičnog dioksida, smanjenja računa za energiju, neovisnost o tradicionalnim izvorima energije te doprinosa smanjenju globalnog zagrijavanja. To privlači goste koji su osjetljivi na ekološka pitanja i traže smještaj koji podržava održivi način života. S obzirom na sve ove pozitivne aspekte, investicija u solarnu energiju pokazala se kao izvrsna odluka za eko vilu i doprinosi njenom održivom poslovanju. Istaknite vašu prednost očuvanju okoliša kroz korištenje biorazgradive septičke jame. Objasnite gostima kako ova praksa smanjuje negativni utjecaj na okoliš i pridonosi očuvanju vodenih resursa. Bazen je kao dodatni sadržaj uvijek dobrodošao, ali naša domaćica je u kući ugradila i perlatore za vodu koji smanjuju potrošnju vode čak do 30%, što pokazuje njenu predanost zaštiti okoliša. Proizvodnja humusa u eko kući je korisna praksa za održavanje plodnosti tla i smanjenje otpada. Humus se koristi kao organsko gnjojivo za vrt i biljke, a pametno korištenje humusa u eko kući ne samo da doprinosi održivosti, već i pomaže u stvaranju plodnog tla za zdrav rast biljaka. Eko-friendly može se primijeniti i na unutrašnjost kuće, a evo kako je naš današnji domaćin to napravio. Unutrašnjost same kuće odiše domom. Ovo je domaćica koja ima pravi osjećaj za stvaranje ugodne atmosfere. Odmah pri ulasku primjećujemo drveni pod od hrasta koji dodaje rustikalnu i prirodnu estetiku eko vile, ali je i ekološki prihvatljivi izbor. Hrast je trajna i obnovljiva vrsta drveta, što ga čini održivim izborom za podne obloge. Namještaj je udoban i poziva goste da se opuste i osjećaju kao kod kuće. Uz mekane jastuke, pokrivače i tepihe možete stvoriti ugodan ambijent za opuštanje. Sva posteljina i prekrivači su od prirodnih materijala kao što su lan i pamuk. Uvjerite goste kako njihov boravak u vašoj vili neće imati negativan utjecaj na okoliš. Korištenjem papirnatih vrećica umjesto plastičnih pokazuje vašu posvećenost smanjenju otpada i zaštiti prirode. Personalizirane detalje poput lokalnih proizvoda kao što su suveniri napravljeni od maslinovog drveta ili ulja promoviraju lokalne obrtnike. Dok suveniri za goste poput kesice od ljekovitog bilja, ružmarina, lavande sa ovoga područja pričaju priču o lokalnoj kulturi, tradiciji i povijesti.
Na kraju uvijek možete ponuditi gostima izbor knjiga, časopisa, društvenih igara ili drugih zabavnih aktivnosti kako bi se osjećali kao kod kuće i imali što raditi tijekom boravka. Važno je još istaknuti kako se pri čišćenju kuće koriste eko-prihvatljiva sredstva za čišćenje. Pritom mislimo na apsolutno sve, od deterdženata za pranje rublja i suđa do sredstava za čišćenje kuće i okućnice. I ne zaboravite, ukoliko ste dobili bilo kakvi certifikat ili priznanje za održivost, istaknite ih na svojoj web stranici ili marketinškom materijalu. To će pokazati vašu posvećenost održivosti, a gostima pomoći da se sigurnije osjećaju u odabir svoga smještaja.